Ako se radi o ovom ratu koji je na istoku, onda se mi direktno uprećemo da to što će to vjerojatno biti u Njemačkoj, bilo u Njemačkoj ili bilo u Zagrebu, ako se radi o časnicima Hrvatske vojske, o operativnim snagama, to je prvi korak do uključenja izravno hrvatskog vojnika i Hrvatske vojske. I bilo koji doticaj Hrvatskoj države i upletanju u ovaj rat, mi smo tada uključeni izravno u rat. Ja sam protiv izravnog uključivanja Hrvatske vojske u rat. Ja sam za pomoć humanitarnu i raznoraznu. Međutim, ima i u Hrvatskoj puno, vidio sam, Ukrajinaca koji su vojno sposobni. Pa evo još jedno pitanje Andreju Plenkoviću, koliko je trenutno u Hrvatskoj vojno sposobnih Ukrajinaca? Mislite dakle da prijedlog neće doći u Sabor, da ga HDZ neće poslati na glasanje? Ako Lola ima snage kao premijer, neka uputi. Prošli put je u prošlom sazivu uputio, gdje njegove koalicijske partnere tada oporbu prokazao kao ruske igrače, jer nisu podržali prijedlog. E sad, neka uputi ako je hrabar, pa neka i opet prokaže kako god želi. Ja ću biti protiv. Znači, sad nek me on govori što god želi. Jeste li već razgovarali o tom unutar kluba, koji u tom slučaju cijeli klub Mosta bio protiv? Mi smo bili i prvi put protiv, prije, ne znam, godinu, dvije dana, u prošlom sazivu, bit ćemo i sad protiv upletanja naše hrvatske vojske u ovaj rat. Jer tu je direktno ugrožena sigurnost hrvatskih građana i to u tom trenutku je Hrvatska uključena u rat. Na bilo koji način, bili časnici u Njemačkoj na pripremama za ovu operaciju ili bilo koju drugu operaciju. Mi smo protiv. Premijer jučer kaže da je predsjednik imao priliku na samitu NATO-a u Washingtonu u lipnju, je predstavljao Hrvatsku, izraziti skepsu prema misijama ovog tipa za koje jučer dao uskratu. Što mislite o tom komentaru premijera? Pa vrijeme je da netko preuzme odgovorne funkcije, jer ovo je više nepodnošljivo. Sukobe kod ključnih stvari predsjednika, premijera i ministra obrane i ozbiljnim situacijama trebamo ozbiljno nastupati. Ja da sam bio na ulozi predsjednika Republike, da sam bio, ja bi isto govorio vama o ove govornice, sada isto govorio na samitu. Međutim, očito je tu Milanović odigrao jedno ovdje za javnost, a drugo je odigrao tamo. Po meni je Zoran Milanović tu treba biti puno hrabriji, na pravom mjestu red svoj stav i to bi cijenili i očito i na samitu svih sudionici, a naravno i hrvatski narod. Ne moramo unutarnju politiku graditi da hrvatsku vojsku toliko ispolitiziramo, da se ne zna tko zapovjeda, ali zapovjeda vrhovni zapovjednik, predsjednik, ministar obrane. Zamislite da u Domovinskom ratu prvi predsjednik dr. Tuđman zapovjedio jednu stvar, a da je Gojko Šušak u ključnim trenutkama govorio drugu stvar. Ovo je neozbiljna politika i vrijeme je ozbiljnih ljudi, patriota, koji poznaju strukturu upravljanja i hijerarhiju upravljanja hrvatskom vojskom. Ovo nije vrijeme igranja. Ovo je vrijeme ozbiljno, vrijeme ugroze i ovo je izrugivanje i korištenje hrvatske vojske u predizborne svrhe. Ja debelo razmišljam koji je moj idući korak, jer ovakav način ponašanja predsjednika Republike, premijera, ministra obrane ispod svake razine jedne ozbiljne države. Ja ću vas za nekoliko, moguće ta situacija da ja za nekoliko dana objavim svoju kandidaturu, jer je vrijeme da bude jedan običan čovjek, čovjek iz naroda, koji će oni, to se kaže da će uletiti ušne sesterac i jednom običnim jezikom, kao što znam zastupati, ću pozvati hrvatski narod da imaju koga podržati. Hvala. Prozitelj, možete samo komentirati jednu stvar. Ovih dana se u javnosti vidimo Veljko Kajtazi i ovo što se dogodilo s njim. Evo, jel vi vjerujete, jeste li vi čuli objašnjenja, jel vi vjerujete njemu ili šta se tu dogodilo? Čuo sam, u Sinju sam kao gradonačelnik, imali smo i obaveze tako, i ove mjere koje provodimo daje određene rezultate, pa i nemam toliko vremena ući u suštinu protiv sa nasilja, program to slabije, neko udari najjače, ako je to istina, mogu, ali vjerodostojno, ne znam šta se dogodilo, ali sam protiv, osuđujem bilo kakvo nasilje. Protiv.